Wow, gledaj gore. Wow. Ćao 2025. godino. Srećna nova godina. Nemoj, Ivo se plaši. Srećna 2026. godina. Nek vam se ostvare sve želje. Wow. Ćao 2025. Wow. Sad će i ovaj Darko. Wow. A mama kako udari u nebo? Vidi, ne znam, ispali ga gore. Wow, vidi. Vidi tamo, još. Vidiš kako isporio, pogledaj. Wow. Ah. 2026. godina. Vidi, vidi kako ispaljuje ruka. Mama, možda nema smijeta. Svima srećna 2026. godina.